Na drugoj redovitoj sjednici županijske skupštine Dubrovačko-Na županije vijećnici su većinom glasova usvojili odluku o ustrojstvu i djelokrugu upravnih tijela kojom je broj upravnih odjela povećan sa šest na devet Prema novom ustrojstvu, Upravni odjel za gospodarstvo i more podijelit će se na dva odjela, onaj za poduzetništvo, turizam i more, kojem bi na čelu trebao ostati dosadašnji pročelnik Ivo Klajić, te na Upravni odjel za poljoprivredu i ruralni razvoj. Kako neslužbeno doznajemo, koalicijski partner vladajućeg HDZ-a Perovićan na ovom odjelu na čelu vidi svoj kadar pravnicu Katarinu Šutalo, koja je na zadnjim lokalnim izborima bila na DDS-ovoj listi za općinsko vijeće Župe Dubrovačke. Razdvaja se i upravni odjel za društvene djelatnosti. Dosadašnja pročelnica Jelena Dadić-Račić u buduće bi se trebala baviti obrazovanjem, kulturom i sportom, dok će zdravstvo obitelji i branitelji biti u novom odjelu. Opća uprava izdvaja se iz odjela za poslove župana i županijske skupštine, dodaju im se imovinski i pravni poslovi, te će se time baviti još jedan novi odjel kojim će na čelu biti Nikolina Kraljević. Miho Bače vodit će odjel za komunalne poslove i zaštitu okoliša. Jedina dva odjela koja ostaju netaknuta su onaj za financije koji bi trebala voditi dosadašnja pročelnica Dragica Stanić, to je ona i za prostorno uređenje i gradnju kojeg će nastaviti voditi Anita Kunica Jelčić.